zapravo, da. A to ok, da. Aj, aj, možda, znaš. Ne možete reći da, da me favorizirate. Godine Sinjska alka, ali sad kao kandidat, kako se osjećate za početak, niste prvi put prepoznali. Gledajte, ovo mjesto je od mog praktički osnovne škole, simbolika. Fratri koji su mi danas dali potporu javno, na predsjedničkim izborima čuli ste, su dio mog života. Ova crkva je meni simbol. I svega nekoliko alka, koliko ja znam zbog obveza, možda mog izbivanja u Americi, je proteklo da nisam bio. Dakle, meni ovo nije samo simbolika jednog događaja koji nas povezuje sa povijesnom bitkom. Ona je meni vezana duboko za emocije i iznimno me raduje biti danas u ovom gradu koji ja volim. I građani Sinja su meni posebna inspiracija bili i ostali uvijek. I zbog toga sam nas ovdje, a najmanje to povezano za predsjednički izbor. Ali srećete se ipak s predsjednikom, ovo nas može biti organiziranog razgovora posebno, jer inače s premijerom baš i nije uvijek. Evo, da li vi možete mene zamisliti da prođem pored jedne osobe u Republici Hrvatskoj da ne pozdravim? Ja i ne znam. Ako krenete iz moje pozicije da ste u životu sve ostvarili, da ste u 2% najcitiranijih znanstvenika na svijetu, onda bilo koja priča koja je vezana za bilo što u karijeri je besmislena. To je početak i kraj svega. Ako neko odredi igrati tu razinu, ja vam mogu reći da ću ja igrati potpuno suprotno. Ako Hrvatska treba dobiti predsjednika koji će, ja bih rekao, na mukama drugih njemu dati tu titulu, onda je to titula koja nosi gorčinu. I nema te cijene gdje bi ja išao na čovjeka, gdje bi vrijeđao nekoga. Tako od mene možete osjećati uvijek osmijeh, dobrotu i ruku. I ako hoćete ono što je važno, kulturni dijalog. Jer mislim da građani Hrvatske imaju pravo čuti ko šta nudi. Ja ću biti čovjek budućnosti. Ja za prošlost ne znam. Ja ću biti čovjek koji će govoriti o inovacijama, koji će govoriti o pozicioniranju Hrvatske globalno. Čovjek koji je vezan za najutjecajnije sile svijeta. Čovjek u čijoj ekipi 10 dobitnika Nobelove nagrade. To je Hrvatska, to me pitanje. I to će biti Hrvatska za koju ću sada zalagati kad postane predsjednik. Znači, ako bude gruba kampanja, vi ćete okrenuti drugi obraz. Ako vas počne napadati. Da, to je ono što sam nas učilo od početka. Zar Biblija to ne kaže? Ja sam spreman na to. I meni je puno važnije čestito hodati hrvatskim ulicama nego nekoga vrijeđati i biti predsjednik kojim će se Hrvatska sramiti. Kako odgovarate gospodinu Hebrangu na njegove kritike? Ja sam to završio, sve ste čuli. Zatvorili ste tu. Sve ste, to je priča gotova. Domovinski pokret, očekajte njegove. Domovinski pokret je jedna ekipa sjajnih ljudi, mojih prijatelja, veliki broj njih koji pojedinačno zovu, ali kako je meni etika iznad svega, nikada neću nekom govoriti što ću oni napraviti kao stranka. Nikada. Ali ovo što ja vidim, oni definitivno idu u smjeru potpore prema meni. Hoćete li se vi kao predsjednik Milanović voziti sa helikopterom s Hvara u Zagreb iz Zagreba na Hvar? Pa onda vi me dugo poznajete. Ja imam ozbiljan problem. Kako ću imati kao čovjek koji je cijeli život u borilačkim sportu da me neko prati? Ja bih želio imati slobodu dok hodam. Naravno, moram poštivati zakone, ono što je propisano zakonima. Ali ja želim biti slobodan čovjek. Ja želim biti čovjek na koji će Hrvatska biti ponosna. Želim biti predsjednik koji će ostaviti traga po skromnosti, po nikakvoj vrsti bahatluka. To je moj put, ja ga tako živim i ja ću tako ga živjeti i na njega sam ponosan. Je li takvo ponašanje predsjednika Milanovića bahatluka? Ja ću vam samo reći jednu stvar. U svim mojim komentarima, o tome ću odlučiti građani Republike Hrvatske, nikako ja. HSU vam je dao podršku iz HDZ, čiju još podršku očekujete? Mislim stranačku, ali? Meni sad, da, vi ste jako dobro rekli, dakle, ogroman broj pojedinaca iz intelektualnog, kulturnog svijeta, sportaša, najugledniji hrvatski sportaši su već dali svoju potporu. Ja vam na jedan poseban način živim svoj život. Ujutro u medicini, znanosti i popodne posvetim svoj život i vremen, ja bih rekao, na jedan poseban način kako bi kreirali ono što ja kažem, neke nove kontakte za novu Hrvatsku. Ja sam čuo da će doći niz potpora od 9. mjeseca i dalje. Ja u trenutku ne mogu reći koji će biti jer jednostavno nemam konkretne podatke. Ali hvala vam lijepo što pratite i hvala vam na korektnosti, barem prema meni. Hvala vam lijepo.